Gospodarska rješenja za Hrvatsku HDZ vidi u funkcioniranju takozvanog tržišno-socijalnog gospodarstva koji se primjerice provodi u Njemačkoj. Nakon kratkog unutarstranačkog sastanka, predsjednik županijskog i gradskog odbora HDZ-a Brodsko-posavske županije istaknuo je važnost programa za razvitak hrvatskog gospodarstva. Hrvatska demokratska zajednica je za nešto više od godinu dana nakon gubitka parlamentarnih izbora kroz unutarstranačke izbore konsolidirala svoje redove, izabrala tim stručnjaka koji rade programe svaku u svom resoru i upravo ovih dana je u javnost, da kažem, su izašle neke osnovne smjernice zasigurno najvažnijeg programa, a to je gospodarski program. Naš program svakako želi konsolidirati hrvatsko gospodarstvo, želi ga osloboditi ove neviđene represije, porezne represije koje je ova vlada uvela, a građanima svakako kroz razne poticaje želi omogućiti jedan bolji život, a ne oporezivanje njihove teško stečene imovine. Kako kažu HDZ-u, za razliku od Slavka Linića koji je povećao teret građanima i poduzetnicima, onih put k oporavku ekonomije vide upravo u smanjivanju poreza. Drugi veliki zaokret koji HDZ nudi kao rješenje je promjena Čačićeva koncepta u kojem je država glavna karika gospodarstva i najvažniji poduzetnik, posebice u pogledu investicija. Uloga države je da stvori uvjete za uspješno poslovanje poduzetnika, a ne da ona sama bude glavni poduzetnik i glavni investitor. Ovaj program zapravo želi stvoriti uvjete za uspješnije povlačenje sredstava iz EU fondova koji će se Hrvatskoj staviti na raspolaganje ulaskom u Europsku uniju ove godine. I tu ključnu ulogu treba odigrati vlada, jer smatram da tu nećemo uspjeti ukoliko vlada ne stvori posebne fondove za financiranje troškova izrade projektne dokumentacije za velike projekte. Gospodarski program Hrvatske demokratske zajednice Smjer 20 zapravo jedan odgovor na moguće puteve za izlazak iz gospodarske letargije u kojem se Hrvatska danas nalazi i jedan alat za popravljanje standarda hrvatskih građana. U programu HDZ-a potpuna je novost lansiranje dugoročne mjere razvoja i poticanja obrazovanja putem studentskih kredita, a i roditeljima se priznaje porezna olakšica za kredite za školovanje djece. Problem nezaposlenosti u sklopu gospodarskog programa trebao bi se rješavati olakšicama poduzetnicima koji zaposle početnike i starije. U Hrvatskoj demokratskoj zajednici posebno ističu kako je njihova stranka jedina alternativa aktualnoj vladi, jer oni jedini imaju i rade na još boljem gospodarskom programu.